u iščekivanju Godoa. Dobro večer, draga publiko, profesori, profesorice, dragi dekane, kolegice i kolege, studenti, dobrodošli na Dentakl. Dentakl. Dentakl je putovanje koje nas vodi do druge strane studiranja. Vidjet ćete kako studenti stomatologije koriste ono malo svoga slobodnog vremena. Možda će se naići na svoju buduću slobodnu aktivnost ili osloboditi umjetnika u sebi. Poseban pozdrav ide i onima koji se boje stomatologa, jer to ima takvih među nama. Ne brinite se, večeras ste sigurni ovdje s nama. Dolaskom na Dentakl, osim što obogaćujete svoj društveni život, prilogom od ulaznica potpomažete realizaciju volonterskih projekata Europske udruge studenata dentalne medicine, Amchi i Pamoja, o čemu ćemo detaljnije kasnije. Međutim, s nama su ovdje i kolegice sa Erasmus programa razmjene, pa vas molim da nam dopustite i kratki uvod na engleskom jeziku. We'd also like to welcome our Erasmus colleagues. Good evening, Natalia Zavada, Karolina Lovreko, and Anna Rita Filipe. Well, welcome to Dentakl. Welcome. We hope you're going to have fun and maybe find something you would like to do in your own free time. Putovanje počinjemo lansiranjem u Dentakl. Kolega Andrija Ban u svoje slobodno vrijeme motoriku ruku održava sviranjem klavira. Kolegica Dina Šimunović i Marta Štrkalj se opuštaju čineći čudesne figure iz akrojoge. Dragi uzvanici, pripremite se, bolje ćemo! Thank you.
duže u zraku nego ja sa krilima. Čudesnim putovima kroz Dentakl nas vode kolegice Emina Kabil za klavirom, svježe promovirana doktorica dentalne medicine. A glas koji navigira naše daljnje putovanje posuđuje Ana Marija Novaković. Vaši različiti talenti. Jedan od njih je svakako i kostimografija, koja je znači rezultat razrađene ideje skupljanja različitih materijala zlatne igle Natalije Horvatović, Tene Ivković i naše predivne Zubić Vile, Nine Lukić. And your legs don't work like they used to before. And I can't sweep you off your feet.
Putovanje nastavljamo prema istoku, preko orijentalnog trbušnog plesa koji izvodi Ljiljana Šugić s plesnom grupom iz plesnog centra Ritam plesa. A slijedi nam i putovanje kroz vrijeme. Mihovil Turčinović je vitez kojeg možete sresti po prostorijama stomatološkog fakulteta, a s prijateljem iz udruge Red srebrnog smaja. Aktivno oživljava povijest 15. stoljeća kroz autentičan izgled i ponašanje. Nezgode se uvijek mogu dogoditi, a o čemu razmišlja onesvještena Zubić Vila, najbolje će nam dočarati Gabriela Jelinić s malom noćnom flautom. Pitate se kako pravilno reagirati i spasiti ljudski život. Ne brinite, Dario Novak je iz studentske ekipe prve pomoći ovdje. Vježbali smo to. Dario Novak iz studentske ekipe prve pomoći će vam pomoći. Tako je, bravo! Thank you.
To čini šala biti zavisli. Dozvolite da poljubac su se na mojih udate životu vaše beživota tjelešce. U stvarno životu ne vrijede priče iz bajke. Ne postoji čaroban poljubac koji će živjeti našu princezu predivno ovdje, već ću to učiniti ovako. Odmaknite sve vitežove oko sebe. Postanite tamo. Dođite, pristupite žrtvi. Primite za ramena i glasno upitajte. Da li me čujete? Da li me čujete? Sada kada osoba ne reagira, pozovite sebi nekoga u pomoć. Ti! Dođi mi pomoć. Ne boj se ništa, ostani tu pored mene, ja ću sve reći ako treba pomoć. Sada provjeramo da li je osoba diše. Zabacujemo glavu, ruku postavljamo na čelo, a drugu na tvrdi dio brade. Zabacujemo jednu pokretu, sada je viši put otvore. Slušamo 10 sekundi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Osoba ne diše. Ti, nazovi 194, reci da imamo osobu koja ne diše, predstavim se, reci gdje se nalazimo i reci da smo započeli reanimaciju. Bože. A što ste vi sljedeće naprijed je položiti ruku na sredinu prsnog koša, drugu ruku na tu ruku, ispružiti laktove i tempom od 100 minuti raditi kompresiju. Koliko to radimo? 30 puta. Zatim vršimo dva ukupa. Ponovo zabacimo glavu, začepimo nos i vršimo ukup. Da vam se javila hitna. Sada će vam možda doći AVD. Uređaj koji imamo ovdje. U ovom slučaju ćete otvoriti AVD, prestati sa reanimacijom što god ste radili, upaliti AVD. Otvoriti ga i elektrode njegove zalijepiti kao što je prikazano na elektroda. Biće sve u redu, ne bi mislim ništa. Sada kada ste zalijepili elektrode, automatski vanjski defibrilator prepoznaje da ste vi zalijepili elektrode i bude vam rekao nešto. Odmaknite se pacijentom, analiziram ritam. Odmaknite se pacijenta. Sada će vam automatski vanjski defibrilator reći treba li isporučiti šok ili ne. Isporučiti šok. Prije nego što isporučite šok, provjerite još jednom da li vi ne dodirujete pacijenta, da niko drugi ne dodiruje pacijenta i kažete ide struja! I nakon što isporučite šok, nastavite s reanimacijom. A do sada vam se vaša djeva trebala oživjeti. Dobijam sretne vijesti iz studija režije, naša Zubić vila je dobro, oživljavanje je dobro pošlo i večeras Zagreb može mirno spavati. A mi se dalje nastavljamo kretati kroz Dentakl uz paletnu čaroliju pokreta koju nam donosi Martina Batinić s prijateljem plesačem Ivanom Dedalovtom iz plesnog studija Liber Dance. Izvešće nam arapski ples iz baleta Orašar Petra Ilića Čajkovskog. Koreografkinja je Ljiljana Vozenović.
jednom nedjeljom u dva. No dobro, šal na stranu. S nama je ovdje Mateja Bogdanić, studentica šeste godine našeg fakulteta, koja je 2014. godine bila na Amchi projektu, znači projektu udruge Europske dentalne studentske organizacije. Mateja, dobro večer. Dobro večer. Evo pa, za početak da, da gledatelje malo poznamo, recite nam što je to Amchi, Pamoja, kakvi su to projekti? Pa Amchi, Pamoja, to su znači dentalni volonterski projekti. Amchi se održava već četvrtu godinu za redom u pokrajini Ladakh u Indiji, a Pamoja se ove godine održava prvi puta u Tanzaniji. Oba projekta su znači suradnja ECE i fakulteta iz tih zemalja. I glavni ciljevi su im znači educirati stanovništvo o oralnoj higijeni, naučiti ih da ju pravilno provode, raditi na prevenciji oralnih bolesti i pružiti znači direktnu njegu gdje je ona potrebna. Ok, a reci mi, kakav je proces prijave? Znači, proces prijave se sastoji od slanja tri dokumenta, to su znači životopis, onda motivacijsko pismo u kojem kandidat treba objasniti zašto je on pravi za taj projekt, te objasniti koliko je spretan i koliko je dobar u različitim zahvatima iz stomatologije, jer je jako bitno da svi kandidati imaju najmanje dvije godine kliničkog iskustva kako bi bili što korisni tamo. I treća stvar je znači preporuka jednog profesora s fakulteta. Jedna stvar koja me stvarno ovako zanima, kako je to oralno zdravlje stanovništva, njihova higijena, kako to funkcionira u tim područjima koji su ovako malo uradili? Pa iskreno ja sam se iznenadila s obzirom na teške životne uvjete u kojima žive, na jako veliki nedostatak vode u tom području. Oralno zdravlje nije toliko lošije nego kod nas u Hrvatskoj. Ja bih to prepisala tome što znači oni se brinu za svoje oralno zdravlje, ali po mom mišljenju njihova je prehrana jako loša jer imaju u prehrani jako puno šećera, jako vole slatko i konzumiraju jako puno znači gaziranih pića, zaslađenih. A jezik, nije li vam to bila neka barijera kako ste se s njima sporazumijevali, komunicirali? Pa u Indiji znači imamo 20, više od 20 službenih jezika, od kojih je jedan engleski. Tako da čak i ona najmlađa djeca s kojima smo radili, to je neki predškolski odgoj, oni su čak znali engleski. A ako smo imali nekih nesporazuma, tu su uvijek bili indijski volonteri koji su nam prevodili i naučili su nas nekoliko riječi. Evo što se sjećam, to je riječ Julej koja znači... Julej. Koja je za svojevrsni pozdrav u tom području. Zanima me na koji način je ovo cjelokupno iskustvo ići na tako jedan dosta zahtjevan projekt. Kako je to utjecalo na tebe, što u profesionalnom smislu, a što u ovako privatnom nekako? U pogledu nekakvih iskustava i tako. Pa moram reći da je to bilo stvarno jedno od najljepših iskustava u mom životu. Upoznala sam toliko prekrasnih ljudi s kojima se nadam da ću u budućnosti moći ostvariti neku ili privatnu ili profesionalnu suradnju. Došla sam u dolje s jednom totalno drugačijom kulturom, sa ljudima koji imaju stvarno puno manje nego mi, koji su, s djecom koja su toliko neiskvarena, koja su bila toliko strpljiva, podnosili su sve naše zahvate bez anestezije, bez nekakvog plaća, deranja, vike. A što se tiče profesionalnog, vidjela sam konačno u kojem se dijelu stomatologije ja pronalazim i shvatila sam da je naše zanimanje zapravo još više nego prije, da je jako humano i da trebamo pomagati gdje god možemo sa svojim stečenim znanjem. Možeš li mi reći, što se tiče baš ono sad specifičnijeg dijela, što si točno radila tamo sa tim ljudima? Tamo je rad bio koncipiran po postajama. Mi smo imali kamp postavljen u njihovim lokalnim školama i prva postaja je bila postaja gdje smo pregledavali djecu. To su činila dva starija profesora i na kartončiće su pisali koji su zahvati potrebni i slali su ih do drugih postaja. To su bile, na primjer, prepariranje kaviteta, izrada ispuna, pečačenje fisura. I zadnja postaja koja je po meni nekako najbitnija, to je educiranje oralnoj higijeni i zdravoj prehrani, jer to je ono što smo zapravo mi donje odlučili tamo njima ostaviti, da bi oni za buduće generacije znači trebali manje ispuna, manje restauracija i manje naših djelovanja. A reci mi, ima li neki omiljeni baš trenutak koji možeš ovako nam izdvojiti, da ispričaš koji ti je? Znači, bilo je jako puno trenutaka, ali evo, kao najljepši trenutak, ja se sjećam zadnji dan kada smo odlazili iz te jedne male škole koja je znači usred ničega. Bilo je 500 djece koje smo tamo posjetili. Oni su se svi obukli u svoje svečane uniforme i izašli su van kako bi nam zahvalili, kako bi nas pozdravili. I to je jedna od slika koju ću zapravo nositi sa sobom do kraja života i
zbog takvih stvari se na kraju sve to isplati. Hvala ti. Reci mi, imaš li za kraj nešto još ovako za dodati? Evo, stvarno bih pozvala sve kolege da se prijave ako žele, jer je stvarno jedno nezaboravno lijepo iskustvo, ali također i naporan rad, tako da ako se odluče da uđu u to 100%. I ovim putem bih se još htjela jednom zahvaliti profesorici Marinki Mravak-Stipetić, koja me podržavala od samog začetka ovoga i koja mi je napisala prelijepu preporuku, koja je, mislim, jedan od razloga zbog kojih sam ja dobila priliku otići na ovaj predivni projekt. Hvala ti puno. Se prijavite. Informacije možete naći na Facebook stranici Udruge studenata dentalne medicine. Upozoravam vas svi koji ste se zainteresirani sada za to, imate još malo manje od tjedan dana za prijavu. Znači za 2015. godinu za Amchi i Pamoja projekte. Mi smo već imali skupljanje fundraiser koje je bilo kuglanje, na kojem nam se odazvao također određeni broj studenata s našeg fakulteta, a ovo je drugi event koji održavamo zajedno da bismo prikupili nose da bi se ta dva projekta mogla izrealizirati u 2015. godini. Eto, Matea, hvala ti još jednom, hvala. A mi možemo nastaviti dalje s Dentaklom.
sad kad smo nabavili mikrofon. Na put oko svijeta glazbe su nas poveli Mija Maltar i Dario Novak. Kroz sljedeće dvije točke prebacujemo se na zračna putovanja. Zvijezdanim stazama nas vode zvizde. Ženski vokalni ansambl, čije... Opet, iz početka. Zvizde čine uglavnom studentice s različitih fakulteta, a među njima je i Helena Vučković sa stomatologije. Nakon toga, jedna, ako možda i ne najočekivanija točka Dentakla, u visinama će nam uz pomoć svile predstaviti svoju kreativnost Ivan Šeparović. Niko ne zna šta mi je, ni
Zabija ekstere utara.
polako se približavamo kraju Dentakla. Vidjeli smo različite slobodne aktivnosti kojima se bave studentice i studenti stomatologije. Neki će reći, vidjeli smo talente. Talente ni ne. Svaka aktivnost u prikazanim točkama programa iziskuje trud i vrijeme za nastavak. Osnova svakog talenta je volja i želja. Kako talent izgleda na početku i što sve učini u ponos, pokažet će nam virtuoz na klaviru, čovjek zanimljivo organiziranog slobodnog vremena i usmjerenih aktivnosti. Antonio Kordić. Pa kažu, poštovana publiko, došli smo do kraja programa. Sam početak programa počeo je s idejom koja je krenula u realizaciju zahvaljujući velikoj podršci našeg dekana, profesora Hrvoja Brkića, koji je svojim konstruktivnim prijedlozima bio veliki oslonac studentima da se prvi Dentakl organizira i ugleda svjetlo pozornice. Kulturnom centru Travno na ponuđenoj programskoj suradnji i podršci u realizaciji. Hvala vam za pozornost. Dentakl su sudjelovali studenti i studentice pod jednim imenom Dentakl Radilice. Oni su marljivo radili na stvaranju Dentakla po čelo proizvodnji meda. Hvala svim studentima koji su nesebično pokazali čime se bave u slobodno vrijeme. Veliko hvala i onima koji su poput Einsteina rekli: ja nemam nikakav poseban talent, samo sam strastveno znatiželjan. Hvala vam svima. Započeli smo putovanje lansiranjem, nastavili smo čudesnim putovima, doživjeli turbulencije u Orient Expressu, putovali smo kroz vrijeme s borbom srebrnih zmajeva. Što smo još radili? Uživali smo u noćnoj flauti kada je vrijeme stalo. Popravili nanesenu štetu. Lijekli su poljubce. Doživjeli smo čaroliju pokreta s profinjenim baletom, osvanuli se na volonterski rad i hvalevrijedna putovanja. Proputovali smo kroz svijet glazbe s vokalnim metamorfozama Brain Freeze. Vinuli se u visine i provjerili kako je u zvizdanim stazama i na koje sve strane puše crveni vjetar. S točkom na klaviru dali smo točku na i Dentaklu. Sama pozornica nije dovoljna za prikazivanje slobodnih aktivnosti studenata stomatološkog fakulteta. Stoga vas molimo da se nakon programa zadržimo u predvorju te pogledamo izložbu studentskih radova i rukotvorina, za koju vjerujem da ste imali jako puno vremena pogledati u. Još jedna bitna stvar, jedna ikona, mnogi su pričali o njoj, neke poznaju, Nives Masukić. Biti će hodajući model skudice stomatološkog fakulteta, tako da ako taj projekt je trenutno u realizaciji, ako želite se informirati, sve informacije o tome kako je dobiti uskoro, možete dobiti kod nje. Kod Nives. Majica ne zna ništa. A sada, za kraj, pozivam sudionike Dentakla da bi se pridružili na pozornici. Dođite svi! A vas gledatelje da ih pozdravite u veliki prijatelj.
kraj ode radosti. Što reći? Kome? Yeah.